jutrojski Finoxela, evo 2,5 stepena, a ja u švorcu krenuo, divno. Dobro, diže se temperatura, ali opet ova startna tačka je dobro hladna. Trebao bi krenuti negdje s pola puta između Gacka i Nevesinja. Mislim da mi je ovdje negdje startna tačka. Dobro, nije toliko svježe. Ovim putem se spuštati. Sad ide magistralom, jedno 5-6 km do stare Fojnice, pa onda uzbrdo ide. Znači sad imam prvo magistralom, jedno 5-6 km, pa onda na uspon ide. Mislio sam da će ovaj dio biti uspon, ali je ravno izgleda. Dobro je hladno, čini se malo brže vozi. Ovdje čak ima malo vode. Ovdje ću samo stada vode uspijem, na Hercegovom grelu. Na suncu je ugodno voziti, ali je u hladu kao u zamrzivaču. Evo ima i ovdje voda. Evo lemo, evo. 5 km ja sam prešao od ovdje. Nijedno auto nisam još vidio. Prošli put kad smo išli na Mjedinu glavu smo se lijevo odvojili pa sam i makaramo gore. A sad ću kroz selo, zanima me kako je. Ovo selo se zove Stara Fojnica. Nema kapi vode. Broj tro. Ali. Što je bilo makadom. Blaža je strana.
zadim. Prije par mjeseci mi smo već vozili ovdje i kontali smo ovaj isti krug obić, samo smo još dodali mjerenu glavu. Ali nismo računali da je uspjela mjerenu glavu sat i pol do dva sata. I da smo se morali probijati kroz travu, tako da smo tu snagu izgubili, onda smo se vratili ovim putom. Ja ovaj put ću izbaciti mjerenu glavu i idem na Brnjac. Sada ulazimo u selo Krivodo. Prije je planina Bjelasnica, a ovo iza je Baba. Sada trebala biti kokorina. Nema vode nikako ovdje. Evo ovdje selo bi trebalo biti donja kokorina. U otoku nema kapi vode, a sad bi voda mogla biti problem. Vidio sam po karti da ima dosta izvora ovdje, ali nije odavno kiša padala, ko zna da li jedan aktivan. Ovaj potok se inače zove Kokorinski potok. Ovdje već ima vode. Ovdje ću nasut vodu i nastavljam dalje. Ipak neću ovdje sipat. Ne znam koliko je čista.
Ajde, bit ću da uzbudno još malo uspijem. Ovdje nema gdje zahvatit. Spustit ću se pješke dole do vode. Ako ima vode i kako. Ja mislim da se može ovdje usut. Ne znam, nema šta zagadi gore. Još to imam popeti i onda dolazim do ovog dijela puta gdje nisu usetane staze nikakve na navigaciji. To sam ja nešto po satelitu gledao kuda su auto prolazili, kuda bi se moglo, tako da će biti malo i probijanje, čini mi se. Ali ne bi trebalo teško da bude, koliko se vidi, i travnata je podloga. Ja ću odmah ovdje lijevo. Desno je sada, otvara se pogled na Zelengoru i kanjon Neretve. Prošli put smo ovim putem još malo išli, da smo ostali bicikla i gore negdje ovim poljima do Mjedene glave. Sad ide na drugu stranu. Ajde. Ako ovako budu putevi, ovo će idealno biti za voziti. Evo već se vidi Zelengore naprijed. To je to, ima neki put desno. Čini mi se da je više zarastao. I opet se spaja ovdje na ovom brežuljku ispred. Preko puta nas, Zelengora. Moći izgleda Zelengora odavde, popiješ se odi na ovaj brijeg, pa ću dignuti dron na snimanju. Stvarno lijepo gledam Zelengora. Sad nastavljamo dalje. Čini mi se da sad ima uspon opet. Thank you.
sada lijevo od mene ima neki kao zid ili stijena. A izgledam isto kao da je slagano. Kamena, kamena. Sad puno bi izgubio da odem do tamo, ali dignut ću dron da snimim. Inače pogled je fenomenalan. Sve više i više se otvara Zelengora. A prije Zelengore ovdje je kanjon Neretve, gornji tok. Ipak je ovo samo stijena bila, ali zaleka baš zanimljivo izgleda. Koliko je gljiva ovdje. Koliko ima gljiva ovi, ne znam koja je vrsta, ali mogu sam bar jedno 20 kila nabrati do sada. Prije ovih stečaka, što mislim obići, vidio sam da ima neki izvor badanje. Volio da nađem vodu tu, popio sam skoro u jednu bocu. Vojnoj karti bi ovdje lijevo ispod ovih stijena trebalo da bude izvor. Pa ću vidjeti na brzinu tu. Jeste. Jasle. Čak i potok piše da ima. Mislim, realno sad nema tu vode, ali vidi se da teče tu. I dole je vjerovatno taj potok, možda na jesen, proljeće. Koja su ovo prostranstva? Mislim da ovdje sad ovaj vrh najviša tačka danas na kojoj ću biti. Evo se otvara pogled na Treskavicu. Evo je vrh, se ono Lisičina zove, sad ću provjeriti. Jeste, vrh Lisičina
1522 metra nadmorske visine. Ovo je vjerovatno bunker bio. Evo dole kanjon Neretve. Preko puta je Zelengora. Tamo je Volujak. I Maglić se iza vidi malo. Ovo je ovdje Treskavica. Mislimo da je ovo Visočica ovdje. Ovo je Crvanj. Ovo je ovdje Lebršnik, pa Volujak, ovdje malo Maglić se vidi, ovo je sve Zelengora ovdje, ispod je kanjon Neretve, onda ovo je Treskavica ovdje, mislim da je ovo Visočica, ovdje Crvanj, a ja zaboravio sam ovo naprijed, je Radova planina. Evo s ove strane Bjelasnica i Baba, to sam već dole rekao. Sad naprijed je Radova planina. Mislim da ne mogu doći nikakvim putevima do nje. U isto kod je polje. Košena trava, jes. Sad biti idem ovako pa se spuštam. Mogu bi ga vjerovatno i ovdje presjeći, ali pitanje je li strmo. Bolje je cesto. Mislim put. Radova je dosta ispod. Tu ima jedna golfvica. Dobro. Negdje bi sad trebao lijevo skrenuti. Ne bi baš dobar im previše visine. Mislim da je ovo dole Radova planina, a tamo malo dalje je Crvanj. Thank you.
svinji su ovdje, dosta divlje svinja ima, koliko su prevarale. Vidimo gdje je taj izvor badanje. Ja, tu je, ali ovo nije za piće. Vidi se da teče voda, ali nije ovo pitko. Možda u slučaju nužde zapali, ali nema potrebe sad da sipam od voda. Sad ova nekropala stečaka brnjac je bilo kalup jako nešto. Trebala bi da je odmah ovdje iz ovog brda. Pošto desno skretanje. Ja sljedećaka na vrhu brda. Jači, pa onda opet uspon malo veći i onda sve dva auta spusta. Znači dva uspona, dva spusta. Postavljam da mi je prvi taj uspon do kraja ovog brda. Kako se promijeni teren od jednog kamena. Sad se ovdje spuštam i mislim da bi trebao ovdje desno od ove šume ima prolaz neki. Dosta posjeća na put od Morina prema Radovoj planini. Od duše nisam ja daleko, možda neki 5 km zračne linije.
najvjerovatnije da ću gurat ovaj dio sad. Ne vidi se. I ovo je dobro strmo. Evo bi sad pravo pa ga onda mutati. Na 180 stepeni lijevo. A isto mi duži. Presjeko ga ovdje ili išao još naprijed 100 metara. Kad se okrenuo. A dobro. Znao sam da ću gurat. Čovjek pozdravlja iz auta. Ne znamo dakle ga na ovom putu. Ali ako može autom gore, mogu i ja biciklom. To je taj put. I dalje mislim da mi ovo strmo za vozit. Ova voda što sam mucao u kokorini se osjeti na balegu. Tako da neću riskovati da je pijen. Što znači da mi je nestalo vode. Ali ako je sad sve spust od ozgova, nemaš puno dobiti. Ja sam upao neku dolinu, okružen brdima. Evo ovdje preko ovog se penjem. Mislim poslije ovoga da bi ubrzo trebao spustiti gdje. Evo po ovom Garminu. Navodno još ima 63 metra za popet. Ako je to tako, to nije puno. Treba nas popet na 1551. I ovo mi je u stvari najviša tačka danas. To je to. Iznad brijega još jedan brijeg. Odavde se vidi na termoelektrana u Gacku. Ovo bi trebalo taj zadnji uspon sada ide. Evo ovaj vrh ispred nas se zove razvaljena glava. Zanimljivo mi ime bilo. Ovaj zadnji dio je baš bio sretno za popet. Dobro, jake strane. Znači ovo ovdje ispred Bjelasnica, Baba. Vidi se dole termoelektrana Gacko. Lebršnik, Kuk, Volujak. Kanjon Sutjeske se ovdje vidi. Zelengora i malo Treskavice. Ali dobro, evo i s ove strane Crvanj, pa onda lijevo Veleš. Ja mislim sad da me prilično strm spust čeka. Thank you.
znam vidio li se sad na kameri koliko je strom ovaj plus bio. Bukvalno sam iza bicikla stavio cijelo vrijeme. Naprijed vidim je selo. Ovo bi trebalo da je selo Slidlja. Sad bi trebalo kroz ovaj usjek dole da se spustim i tu sam parkirao auto. Thank you.
kod auta.